Coco? E se čujemo. Evo, probajte ovo. Sad ću vam pokazati kako se igrati na moru. Ne možete samo špljatnuti laptop negdje, na random mjesto, sjest na random stolac i misliti da će vam biti dobro. Stoga, krećemo sa stolcem. Ovaj stolac drveni je big no-no. Uz najbolju volju i napor, nikad neće postati udoban. Tako da to treba izbjegavati. S druge strane, ovakav stolac je savršen. Drugo, stol. Ovaj stol tu je očito preniski. Tu se čovjek grbi. A ovaj stol ovdje, to ljudi dođu jesti i onda donose nepoželjne stvari blizu vaše svetinje, odnosno laptopa. Znači mora biti neki odvojeni stol, makar sklopivi, samo za vaš laptop. Sljedeći korak je dorađivanje stolca. Ne možemo dozvoliti da ove ručke budu ovakve gole, jer je to pretvrdo za naše rukice. Međutim, uz dve štiperke i spužvu ćemo dobiti izuzetno udobnu površinu da nam bude lijepo i ugodno dok se igramo. Sljedeći korak je miš. U teoriji bismo mogli držati miš ovdje, isto se grbiti pred laptopom i močice, ali umjesto toga uzmemo stag za peglanje i lijepo naslonimo ruku na njega i fino nam je ugodno, mekano, imamo oslonac i miš nam je bliže, ne trebamo se gurati napred, tako da je ta stavka rješena. Međutim, sad imamo sljedeći problem. Stag za peglanje se klima. I tu smo našli pod vratima, neko je zagurao neki vrag da se vrata ne zatvaraju, šta će im to? Sad ćemo mi to lijepo nagurati pod naš stavak za peglanje. Podesiti visinu. To je to. Da vidimo sad. Ah, bolje, puno, puno bolje. Ok. Sad imamo sljedeću situaciju. Miš, ne klizi baš ugodno, dosta je naporno to ide. I onda ne želimo da nam se tak zglobić umori, pa ćemo uzeti ovaj jedan krasan primjerak Spidermana da glumi podlogu za miš. Da vidimo li bolje. Oh, kako sad klizi. To je to. To je riješeno. I mi smo sve napravili za naš hedonizam. Ok, imamo još ovu spužvu koja služi, ručno izrezana, ne baš uredno, da se zagura ovako iza, da glumi potporu za lumbalni dio, da nam bude lijepo, može se fino namjestiti visina, tako da bude jedna krasna krivulja kad čovjek sjedne. To se još može malo bolje složiti. Eto, i sad smo spremni konačno da se igramo cijelo ljeto. Bilo mi je izuzetno milo.